Isus, uvijek Isus. Bez njega, Isus kaže, bez mene ne možete činiti ništa. To vrijedi za mlade, to vrijedi za djecu, to vrijedi za odrasle i one koji su već u poodmaklim godinama života. Isus je taj koji nam je potreban. Drago mi je što ste došli na ovo mjesto da čujete nešto o Isusu i da čujete nešto o njegovoj riječi. Isus je živa riječ. Riječ koja je postala tijelo. I mi smo ovdje okupljeni oko te Božje riječi. Ona nas je sabrala. Ovo je sabor, duhovni sabor. Prije nego što predstavim temu za danas, želim da vas pozdravim i da kažem da se osjećam veoma ugodno ovdje na ovim prostorima. Evo, krećem se po području naše Unije i evo ovdje u Hrvatskoj bio sam u nekoliko mjesnih crkava i veoma mi je drago da imam priliku da se susretnem sa svima vama. Tu ima rodbine, rođaka, tu ima vjernika, tu ima prijatelja, tu ima mladih. Jedna nova generacija mladih stasava, jedan novi naraštaj na ovim prostorima. Drago mi je što ti naši mladi donose dobre odluke da služe Gospodu i da budu njemu vjerni, da drže njegove zapovjedi. A isto tako što donose dobre odluke, to jest ulaze u bračnu zajednicu sa onima koji isto su izabrali Isusa Krista kao svoga najboljeg prijatelja. I meni je veoma drago da se i takve dobre odluke donose. Imali smo priliku da posvjedočimo prije 14 dana otprilike na ovom mjestu jednu takvu divnu odluku. Imamo ovdje i neke naše vjernike iz susjednih zemalja, njih pozdravljam, koje sam imao prilike upoznati, odnosno susresti prošle godine, kao na primjer u Mađarskoj. Imamo ovdje naše vjernike iz Kanade, naše drage vjernike sa ovih prostora i drugih susjednih zemalja. Kada smo se dogovarali oko ovoga sabora, brat Mladen mi je zamolio za teme. Ja sam poslao njemu bratu Vijeke i oni su odabrali neke teme. I evo, ja ću vam prezentirati ono što su odabrali naša braća sa ovih prostora. Tema za danas će biti, tema ove konferencije, ovoga sabora, je živjeti u svakoj riječi Božjoj. Ja sam ovu prezentaciju pripremio u PowerPointu na engleskom jeziku, pa sam je onda prilagodio za ovaj govorno područje, tako da su neki slajdovi na engleskom jeziku, ali svi tekstovi, ključni tekstovi su na hrvatskom jeziku. Govorit ćemo o riječi Božjoj danas i značaju živjeti u svakoj riječi. Velika borba između dobra i zla je počela ne na ovoj zemlji, nego u svemirskim prostorima. To je bio rat zvijezda i on se prenio na ovu planetu Zemlju i ovdje će se završiti ta velika borba. Borba se vodi oko riječi. Riječi Božje, oko Božjih zapovjedi. Kada mi koji sada vjerujemo da se ulazimo u posljednju fazu te velike borbe, za nas je veoma bitno da bismo bili uspješni da znamo što je bit ili suština te borbe i da budemo vjerni Božjoj riječi. Centralne misli ove propovjedi su riječ, vjera, poslušnost, koja je plod vjere. Vjera ne može rasti bez Božje riječi. Znači, Božja riječ je uvijek temeljna ili fundamentalna. Ova tema je pripremljena za mlade. Mi u Kanadi, u Torontu imamo običaj da svaku prvu subotu posvetimo mladima. Jedna propovijed da bude za mlade. Imamo dosta mladih u crkvi. I onda potrebno je i njima se obratiti sa Božjom riječju. Tako da je ova tema prvenstveno za mlade, ali će imati i stariji koristi. Oni koji su sa kanadskog područja ili neke drugih područja naše Unije možda su imali priliku čuti ovu propovijed, ali nikada moje propovijede nisu potpuno iste. Znate, uvijek nešto vas Bog nadahnete, kažete nešto novo. Prvo bih nešto rekao o pravilnom shvaćanju povijesti. Svi mi na ovim prostorima i širom svijeta pratimo zbivanja u svijetu. Velike sile, njihove pokrete, diplomatske, gospodarske, ekonomske, tako dalje, zbivanja u svijetu i svi gledamo šta će se desiti.
koji je sljedeći potez, kako da se mi prilagodimo tome vremenu u kojem živimo. Želim vam odmah u početku reći da je Božja riječ jako važna kada posmatramo svjetska zbivanja. Zbog čega? Zbog toga što Božja riječ je u kontroli, ili Bog je u kontroli onoga što se zbiva na svijetu. Poslušajte ovaj zapis iz Duha proroštva. Mislim da je to knjiga Odgoj. U zapisima ljudske povijesti, uspon naroda, podizanje i padanje carstava, na izgled ovise o volji i junaštvu ljudi. Izgleda kao da je razvoj događaja u velikoj mjeri određen njihovom snagom, htjenjima ili samovoljom. Danas ljudi posmatraju Putina ili Donalda Trumpa ili, ne znam, gospođu Merkel ili druge predsjednike, premijere, državnike, bogate ljude u svijetu, globalističku elitu, imenujte već, ja nisam u konspirativnim teorijama, ali ima puno tih čimbenika, i smatraju oni donose glavne odluke i naša sudbina i sudbina ljudi ovisi o njihovim odlukama. I tako piše u Duhu proroštva, tako izgleda. I nesumnjivo oni donose neke odluke i vrše određeni utjecaj. Ali pogledajte ovaj drugi dio citata. U Božoj riječi zavjesa je povučena u stranu i možemo slobodno posmatrati iza, iznad i u svim igrama i sukobima ljudskih interesa sila i strasti kako oruđa sve milostivoga tiho i strpljivo ostvaruju namjere njegove volje. Kada gledate, slušate vijesti, znajte da ima viša sila koja stoji iza svega toga. Postoji Bog koji kontrolira i upravlja povješću. To je prava filozofija povijesti. Zbog toga želim da vas uputim na značaj Božje riječi i poznavanja proročanstava. Ali zato postoji sustavni napad na Bibliju. Skeptici izražavaju svoje sumnje u Bibliju u pogledu povijesti. Nemam vremena o tome govorim. Znanosti i svijeta prirode, što Biblija govori o tome. Načinu života. To dovodi do negativnih posljedica po pojedince i obitelji, pastore, učitelje, druge upravitelje u crkvi, život crkve u cjelini, glazba, način bogoslužja i društvo u cjelini. Zato što su ljudi odstupili od Božje riječi. Božja riječ nije vrhovni autoritet u pogledu definicije braka, spola, odgoja djece. Vi ste svjedoci tome. To su veoma zabrinjavajući znakovi koji nam govore da živimo u vremenu posljedka, u vrijeme Noino, u vrijeme Lota i Sodome. Zato što su se temelji, moralni temelji društva pomjerili. Govorio sam nedavno na jednom skupu evangelizacijskom upravo o tome što znači biti čovjek. Što znači biti čovjek? Vidite, mi kao ljudi se razlikujemo od svih drugih živih bića po tome što imamo moralnu svijest. Znanstvenici su istraživali, na primjer, majmune, čovjekolike majmune, za koje smatraju da su najbliže evolucijski čovjeku. I što su ustanovili? Premda, na primjer, gorile imaju veoma razvijenu inteligenciju, ali su ustanovili da gorila nema ni malo moralne svijesti. Potpuno je kontrolirana instinktima, biološkim instinktima. Ljudska bića imaju moralnu svijest i po tome se razlikujemo od svih drugih živih vrsta. Ali danas se napad na Bibliju odražava u svim tim pogledima. Povijest, prirodne znanosti i tako dalje, način života, obiteljski život, društvena zajednica. Isus je rekao, kao što smo čuli, odgovori kada ga je kušač kušao, reče, pisano je, ne živi čovjek o samom kruhu, no o svakoj riječi koja izlazi iz usta Božih. Zapamtite ovo u toku ovoga predavanja, svaka riječ je važna. Ništa nije slučajno u Bibliji. A to je tekst iz ponovljenog zakona, 8. poglavlja, 2. stih, koji kaže, opominji se svega puta kojim te je vodio Gospod Bog tvoj 40 godina po pustinji, da bi te namučio i iskušao da se zna što ti je u srcu. Razlog zbog kojeg su Izraelci putovali u pustinji 40 godina je bio da Bog iskuša ih, da im pokaže šta im je u srcu. Često kada prolazimo mi u životu kroz poteškoće, pitamo se zbog čega se to dešava. Nismo svjesni da Bog dozvoljava da se neke stvari dešavaju koje nisu nam tako mile da bi nam pokazao šta nam je u srcu.
I pogledajte šta je, zašto je to Bog činio. Naprimjer, davanje mane. I mučio te, glađu te morio, ali te opet hranio manom za koju ti nisi znao ni oci tvoji, da bi ti pokazao da čovjek ne živi o samom kruhu, nego o svemu što izlazi iz usta Gospodnjih. Da li živimo o kruhu? Da, živimo. Mi koji smo sa ovoga područja mediteranskog, bliskoistočnog, gdje su počele civilizacije, nama su pšenica, ječam, zob, raž, glavne namirnice. Ako idete u Južnu Ameriku, tamo ćete naći, na primjer, kukuruz. Idete u Sjevernu Ameriku, tamo su bili krompiri. Idete u Aziju, bila je riža. Znači, neki oblik žitarica, ili kako kažu Englezi, starches, to je baza za prehranu, na koju sve se drugo gradi. Važno je za prehranu svih civilizacija. Ali Biblija nas uči da čovjek ne živi samo o kruhu, nego da živi o svakoj riječi. Znači, Božja riječ ima stvaralačku silu i moć. Braćo i sestre, da li ste se sjećate, imali smo nedavno u našim poukama, kada Božji narod bude ušao u posljednju fazu, kada dođe velika nevolja i progonstvo, kaže duh proroštva, nikakve zalihe materijalne nam neće biti od koristi. Ništa što se može sačuvati materijalno. Kaže da će Gospod hraniti statak, svoj narod, kao što je hranio Izraelce u pustinji. Bog će osigurati direktno hranu i one najnužnije potrebe. Da li je potrebno danas da naučimo da živimo svako riječi? Ako se spremamo da uđemo u takvu jednu fazu života i egzistencije? Kako ćemo opstati tada kada sve materijalno bude odstranjeno, uklonjeno, oplijenjeno? Morat ćemo živjeti vjerom o svakoj riječi. I zbog toga danas želim da nešto govorim o tome. Znači, Izraelci su, ja ću malo požuriti ovdje, su prezirali manu. Ovdje su tekstovi iz Brojeva 21, 4 i 5. Vikao je narod, na Mojsija 5. stihu kaže, zašto nas izvedoste iz Egipta, da izginemo u ovoj pustinji, jer nema ni kruha ni vode, a ovaj se nikakav kruh već ogadio duši naše. Mislite kako su bili nezahvalni? Mana im se nije sviđala, ogadila im se. I onda su tražili drugu hranu i Bog ih je nasitio, kaže Psalam 78, ali im je Bog poslao pogibao. Kruh anđeoski jedješe čovjek, posla im jela do sitosti. I najedeše se i dade im što su željeli, ali ih još ne prođe želja, još bjaše jelo ustima njihovim, gnjev se Boži podiže na njih i pomori najjače među njima i mladiće u Izraelu pobi. Ovo je bio uvodni dio propovjedi, a sada prelazimo na glavni dio propovjedi. To je jedna priča, istiniti događaj koji se desio u Izraelu, koji je zapisan u Starom Zavjetu. Vrlo interesantan događaj. Kao neka crime story, neka priča o zločinu koji se desio. U ovoj slici, ako možete vidjeti, vidite lava i vidite jednog magarca ovdje gdje stoji i jednog čovjeka, mrtvo tijelo ljudsko. Interesantno, lav nije napao ni pojeo magarca, nego je ubio čovjeka. I vi ste sada sudac i istražitelj, dolazite da obavite očevid što se je desilo. I mi ćemo danas u ovom drugom dijelu propovjedi govoriti što se zapravo desilo, zašto je poginuo ovaj čovjek. Zapisana cijela priča je u Prvoj Kraljevima 13. poglavlju. Ja neću čitati cijelo poglavlje, ali ću vam malo prepričati što se desilo. To se desilo u doba podijeljenog kraljevstva. 10 plemena se odvojilo i imali su zasebno svoje kraljevstvo pod vladavinom Jeroboama. A 2 plemena, Juda i Benjamin, su ostali na jugu sa centrom u Jeruzalemu. Sjeverno kraljevstvo kojim je vladao Jeroboam je bilo u otpadu duhovnom i Bog šalje svoga čovjeka, nadahnutog čovjeka, da ide u sjeverno kraljevstvo iz Jude, iz južnog kraljevstva, da upozori toga kralja Jeroboama. On je htio da posveti žrtvenik zlatnom teletu, dva zlatna. I ovaj prorok je išao. Međutim, desilo se nešto nepredviđeno, to ćemo vidjeti kasnije šta se desilo.
I onda se desilo to da je bio jedan drugi stari čovjek koji je bio stari prorok u Sjevernom kraljevstvu, koji je rekao ovome čovjeku Božem da uradi nešto što nije trebao da uradi, i on je poginuo. I onda je taj stari prorok došao i prorok podiže tijelo čovjeka Božjega, metnu ga na magarce, odnese ga natrag, dođe u grad starog proroka da održi tugovanje i da se pokopa. Metnu on tijelu u svoj vlastiti grob i održaše mu tugovanje: ah, brate moj, poginuo si. Uludo. Ovdje je mapa Izraela u to vrijeme. Jedinstveno kraljevstvo pod Solomonom se podijelilo za vladavinje njegovog sina Roboama. Interesantna priča je ta, i žalosna priča. Solomon je bio najmudriji čovjek. Bio je proslavljen. Međutim, što je Solomon učinio? Nije sadržao Boga, nego je odstupio od Boga. Uzeo je žene koje su bile neznaboške, koje nisu služile pravom Bogu, znači idolopoklonstvu, i one su ga navele da je odstupio od Boga. I Bog preko proroka kaže Solomonu: kraljevstvo se neće održati, ali to neću učiniti za tvoga života, zbog tvoga oca Davida, koji je meni bio vjeran, nego za vladavine tvoga sina će kraljevstvo biti podijeljeno. I to se desilo. Jeroboam je bio jedan od uglednijih ljudi, vodećih ljudi u Izraelu, i on je odvojio 10 plemena. Jedan prorok ga je susreo i rekao mu je, podarao je plašt na 12 dijelova, 10 dijelova je dao njemu i kaže: ti ćeš formirati to kraljevstvo. Centar je bio u Betelu i bio je još jedan u Danu. Znači, no bio je jedan problem, s obzirom da je južno kraljevstvo imalo centar u Jeruzalemu, i tu je bio centar bogoslužja, Jeroboam se uplašio da ako narod bude išao za velike godišnje praznike i svetkovine u Jeruzalem, da će se odvratiti od njega, da mu neće biti lojalni politički i da će se ponovo priključiti južnom kraljevstvu. Zbog toga, iz političkih razloga, Jeroboam gradi dva svetišta i gdje se vrši idolopoklonička služba. I sada on želi da inaugurira ili da otvori to jedno svetište u Betelu. I tu se dešava, sad ova priča se vrti oko toga događaja. I pogledajte šta je Jeroboam uradio. Prva kraljevima 12. poglavlje, 28-29. stih. Kada je kralj razmislio, dade načiniti dva zlatna teleta i reče narodu: vi ste dosta dugo išli gore u Jeruzalem, a evo, Izraele, ovdje je tvoj Bog koji te izveo iz zemlje egipatske. Jedno namjesti u Betelu, a drugo dade odnijeti u Dan. Pogledajte što je još učinio. To je jedna slika gdje se pokazuje kako on tu kadi. To je jedan novi oltar i tu je zlatno tele gore. Također podiže on svetište na visinama i postavi za svećenike ljude proste koji nisu pripadali Levitima. Leviti su bili pleme koje je bilo predodređeno za službu u hramu. I pazite, praznike nove uveo, nove datume. 15. dana 8. mjeseca, mjeseca što ga je on sam sebi bio izabrao, da uvede blagdan za sinove Izraelove, uzađe na žrtvenik koji je bio podigao u Betelu i pristepuj ka žrtveniku da kadi. Znači, odstupio od pravog bogoslužja. Znači, osnova je nova svetišta, nove bogove, nove praznike, nove ljude uveo u službu koji nisu bili ovlašteni da vrše službu u hramu. Znači, otišao je potpuno u otpad. I šta se sada dešava? Vidite, Bog je milosti. I Bog šalje svog čovjeka iz južnog kraljevstva da ide u sjeverno u Betel da ga upozori. I pogledajte što se dešava. To je jedna slika što je umjetnička, jel da, prikaz toga događaja. A gle, javi se u Betelu po nalogu gospodnjem čovjek Božji iz zemlje Judine, jer Jeroboam je upravo stajao na žrtvaniku da žrtvuje. Znači, on je već maltene, kako bi to danas radili političar, imao škarice da prereže crvenu vrpcu, da otvori novo mjesto bogoslužja. Znači, tu su bili njegovi velikodostojnici, tu je bila njegova straža, svi su bili. I dešava se nešto neobično. Dolazi jedan čovjek iz Judinog kraljevstva,
prolazi kroz tu cijelu povorku i dolazi do samoga kralja. Tada se onaj po zapovjedi gospodnjoj, zapazite ovo, po zapovjedi gospodnjoj, okrenu prema žrtvaniku i viknu: žrtvaniče, žrtvaniče, ovako veli gospod, sin će se jedanput roditi kući Davidovoj, Josija je ime njegovo, on će na tebi klati svećenike visina koji žrtvuju na tebi, ljudske će kosti spaliti na tebi. Dolazi taj čovjek Boži i prorokuje protiv oltara. I pazite što kaže: iz Davidove kuće, to je iz južnog kraljevstva, će se roditi dijete po imenu Josija koji će paliti na tome oltaru kosti tih idolopokloničkih svećenika. I što se dešava? U isto im vrijeme dade znak da će se to stvarno ispuniti. Znači, Bog im je dao i znak da to što je prorečeno će se ispuniti, a znak se treba ispuniti odmah. Ovo je znak da Jahve govorio: gle, žrtvenik će se raspuknuti i prosuće se pepeo što je na njemu. Kada je kralj čuo što je čovjek Boži rekao protiv žrtvenika u Betelu, pruži ruku odande od žrtvenika i reče: uhvatite ga. Pružio ruku i kaže: uhvatite ga. A ovo je interesantna priča. Što se dešava? Što je sljedeće? Evo vidite, ova slika. Sjedi i pružio je ruku. Međutim, nešto se desilo. Kada je kralj čuo što je čovjek Boži rekao protiv žrtvenika u Betelu, pružio ruku odnate i reče: uhvatite ga. Ali se osušila ruka koju je pružio prema čovjeku i nije mogao vratiti k sebi. Žrtvenik se raspuknuo i pepeo se prosuo sa žrtvenika prema znaku što ga je dao čovjek Boži pod naredbi Jahvinoj. Aha! Ovo je bilo vrlo ozbiljno. Ne znam, kad vi razmišljate o tome događaju, kako bi da ste vi sad bili taj kralj i da vam je se ruka paralizirala i usahnula, što biste vi učinili u tom trenutku? Ja bi se vrlo ozbiljno upitao što da radim sljedeće. Međutim, vidjet ćete da kad ljudi odu stramputicom, da ljudi zaslijepe, ne vide više jasno stvari koje su očigledne. Kao imate slučaj Balama. Magarica progovorila i on šiba i razgovara sa magaricom. To je nevjerojatno, nevjerojatno. To je zapisano isto u 13. poglavlju. Kralj progovori i reče čovjeku Božjem, znači sa sad paraliziranom rukom: umilostivi Jahvu Boga svoga da bih mogao vratiti ruku k sebi. Boži čovjek umilostivi Jahvu i ruka se kraljeva vrati k njemu i bila je kao prije. Slušao sam jednog komentatora koji je rekao: ja mu se ne bi molio da mu se ruka vrati. On je htio da me ubije, da me uhapsi. Ne bi se ja molio. Ali ovaj čovjek Boži se pomolio i ruka se vratila. Ali pazite sada kako kralj je nerazuman, Jeroboam. Tada kralj prozbori čovjeku Božjem: hodi sa mnom kući da se okrijepiš i daću ti dar. Ali čovjek Boži reče kralju: da mi dadneš polovicu svoje kuće, ne bih pošao s tobom. Ne bih ni jeo kruha ni pio vode na ovom mjestu, jer ovako mi je zapovjeđeno riječu gospodnjom govoreći: ne jedi kruha i ne pi vode i ne vraćaj se istim putem kojim si došao. Ovo je jedan novi detalj u cijeloj priči. Kada je Bog poslao ovoga čovjeka, šta mu je rekao? Idi uradi to i to, znači sa svojom riječju, ali isto mu je zapovjedio: kad obaviš taj posao, ne vraćaj se istim putem, ne svraćaj nigdje i ne jedi kruha niti pi vode. Zapovjeđeno. Sad kralj odgovara. A u Betelu je živio stari. Međutim, želio bih spomenuti samo još jedan detalj. Zapazite kako je kralj bio nerazuman čovjek. Kaže: hodi sa mnom kući da se okrepiš, znači htio ga je malo podmititi da ga, i daću ti dar. Da je bio razuman, on bi uvidio da je napravio strahovitu grešku, da se suprotstavio Bogu, da je čudom iscijeljen i trebao reći: pa daj da nešto promijenim u svom životu. Vidio, ovo nije Bogu po volji što ja radim ovdje.
Međutim, on je želio nastaviti istim putem, samo da na neki način pridobije ovoga čovjeka Božeg, da mu se ne suprotstavlja ili da mu Bog ne bude na putu. Ali prorok, ovaj čovjek Boži, ne želi da prihvati njegovu ponudu i kaže ne mogu jesti, ne mogu piti, ne mogu svratiti itd. Međutim, sada u priči, u ovom događaju ima jedan novi element. U tome gradu, Betelu, ima jedan stari prorok. I njegova djeca su bila prisutna na toj svečanosti. I oni dolaze kući i govore svome ocu šta se desilo. Cijelu priču su ispričali. I on kaže njima, kad je čuo šta se desilo, kaže, osamarite mi magarca i osamariše mu magarca, a on uzjaha. Krenuo je za čovjekom Božim i našao ga gdje sjedi pod hrastom i upita ga, jesi li ti čovjek Boži koji je došao iz Judeje? A on mu odgovori, jesam. Ne znam, nekim od vas sigurno je poznat događaj, tako da znate što se dešava dalje. Ali kada ponovo iščitavate ovaj tekst i kada razmišljate o njemu, vidjet ćete kad završimo cijeli ovu priču, da je vrlo slojevita, je veoma značajna, veoma poučna i enigmatična. Tko je ovaj stari prorok? A ovaj ga prvo pita, jesi li ti taj što je sve to uradio u Betelu? I on kaže, jesam. Tada mu reče stari prorok, hodi sa mnom kući da pojedeš kruha. Ali ovaj reče, ne mogu se vratiti s tobom, niti doći k tebi, niti jesti kruha, niti s tobom piti vode na ovom mjestu. Jer mi je rečeno po riječi gospodnjoj, ne jedi kruha i ne pi vode tamo, niti se vraća idući istim putem kojim si došao. Na izgled odgovara na isti način, ovom starom proroku. Znači, što mu je rečeno? Na to će mu onaj stari prorok. I ja sam prorok kao i ti. I anđeo mi je riječu Jahvinom rekao, povedi ga sa sobom kući da jede kruha i da pije vode. Slagao mu je. Boži čovjek vrati se s njim, u njegovoj je kući jeo kruha i pio vode. Šta mislite? Šta se desilo? I što će se desiti? Hoće li proći ovo bez posljedica? Što mislite? Tko je bio stari prorok? Da li je bio pravi prorok ili lažni prorok? Što mislite? Interesantno pitanje. Neću vam sad odmah reći još. I dogodi se, dok su oni sjedili za stolom, da riječ gospodnja dođe proroku koji ga je natrag doveo, i povika ona čovjeka Bože koji je došao iz Jude govoreći, ovako veli Gospod, budući da si bio neposlušan riječi gospodnjoj i nisi održao zapovjed što ti ju je zapovjedio Gospod Bog tvoj, nego si se vratio te jeo kruha i pio vode na mjesto za koje ti je Gospod govorio ne jedi kruha i ne pij vode, tvoje truplo neće ući u grob otaca tvojih. Ovo je bila smrtna presuda. U tim vremenima svi su željeli da budu sahranjeni tamo gdje su sahranjeni njihovi preci. Kada je nekome rečeno ti tvoje tijelo neće ići u grob tvojih predaka, to je značilo poginut ćeš negdje i znači izgubit ćeš život zbog nečega što je tragično. I šta se dešava? Dešava se upravo ovo. Naišao je, dok se ovaj vraćao, naišao je lav i šume i lav ga je usmrtio. Čovjek Boži, ovaj stari prorok, dolazi i pronalazi lava, pronalazi magarca i njegovo tijelo. Lav nije ubio magarca, nije ga pojao. I onda on jadikuje. A njegovo truplo položio je u svoj grob i jadikovo je nad njim, jao, brate moje. Da vas pitam, da li je stari prorok bio Boži prorok ili bio lažni prorok? Lažni prorok. Kako znamo da je bio lažni prorok?
Veoma važno pravilo ili načelo Božje riječi, kada Bog progovori i nešto iskaže kao istinu, Bog nikada, zapamtite, nikada ono što je istina neće opovrći i iznijeti drugu istinu. Ono što je istina, ostaje istina zauvijek. Zamislite da Bog kaže na jednom mjestu jednu stvar, na drugom mjestu kaže drugu stvar. To bi stvorilo konfuziju. Isto tako, u Bibliji postoji sklad između svih proroka koji su pisali apostola. Postoji harmonija. Isto tako, duh proroštva je u skladu sa Biblijom. Ne može biti proturječnosti. Želio bih sada u zaključnom dijelu da malo razmotrimo i da izvučemo neke pouke. Zašto je ovaj čovjek Boži stradao? Zašto je izgubio život? Pouke za nas. Pouke za nas. Posumnjao je u riječ Božju. Rekao je, pazite, što je rekao kralju Jeroboamu? Da mi dadneš polovicu svoje kuće, ne bih pošao s tobom, ne bih ni jeo kruha, ni pio vode na ovome mjestu. To je u 8. retku 13. poglavlja. Ovo je eksplicitno, znači odlučno, neću. Pogledajte što kaže ovom starom proroku. Starom proroku rekao, ne mogu se vratiti s tobom, niti doći k tebi, niti jesti kruha, niti s tobom piti vode na ovom mjestu. To je već na neki način malo ublažavanje. Neću, ne mogu, neću, ne mogu. Jedna blaža forma kada ne želite da se složite. Kada dođe do ključnih stvari u vjerskom životu, braćo i sestre, sa Sotonom nema pregovaranja. Mora se odlučno reći neću. Kada god pokušate da diplomatskim sredstvima pregovarate, upadate u zamku. Pogledajte dalje. Kralju, jer ovako mi je zapovjeđeno riječi gospodnjom govoreći u 9. stihu, a starom proroku rekao, jer mi je rečeno po riječi gospodnjoj. Zapovjeđeno je rečeno. Nije potpuno isto. Ako gledate, u Bibliji postoje veoma značajne paralele. Isti princip, ista načela djeluju. Ako dođete u knjigu Postanka, kada je Bog stvorio čovjeka, stavio drvo u vrtu Edenskom i rekao je Adamu i Evi što? Možete slobodno jesti sa svakoga drveta u vrtu, sa svakoga drveta, ali sa ovoga drveta, poznanje dobra i zla, nemojte jesti jer u koji dan okusite, umrijet ćete, sigurno. Danas smo u poukama, u lekcijama imali riječ zacijelo, je li tako? Ili zaista? Bog je rekao sigurno ćete umrijeti. Bog što je rekao Adamu i Evi u Edenu nije bila preporuka, nije bio savjet, to je bila zapovjed. Zapovjed. Vi znate u vojsci danas, kada se vojniku zapovjedi, to nije preporuka, to je komanda, to se mora izvršiti. Kad dođemo do Božjih zapovjedi, to nije 10 preporuka, to je smrt i život. Eva se upustila u razgovor sa zmijom i znate što se desilo. Isti princip, isto načelo važi ovdje. Moderne sumnje u riječ Božju. Da li je Bog stvorio svijet za 6 stvarnih dana? Moderna znanost govori ne. Milijuni godina, milijarde godina. Izvjesnosti koje su u Bibliji postaju mogućnosti, a mogućnosti vjerojatnoće. Englezi kažu certainties become possibilities and possibilities become probabilities. Ono što je izvjesno, što je certain, postaje moguće. A moguće postaje vjerojatnoće. Znači, relativizira se Božja riječ. To je veoma suptilan način na koji Sotona potkopava, podriva povjerenje u Božju riječ. Bog je stvorio svijet za 6 dana, kaže Biblija, vrlo jasno. Druga stvar, druga greška koju je učinio, on je prihvatio novu svjetlost koja je usporavala staru ili prvobitnu istinu.
Suvremeni proroci kažu, mi živimo u 21. stoljeću, Bog si je promijenio mišljenje, Bog kaže da je prihvatljivo ono što je nekad zabranjivao. To ste danas vjerovatno čuli. To je pisano, ne znam, 19. stoljeću. To je pisano prije 2000 godina. Danas živimo u novom dobu, novi su odnosi među ljudima, nova shvaćanja. To više ne važi. Trebamo biti veoma oprezni. Nalazimo na nove ideje, novi način bogoslužja, nove forme molitve, drugačiji pristup glazbi, novi stil oblačenja, novi moral, nova teologija, nova duhovnost. Apostol Pavel u Galaćanima 1.8 kaže, ali kada bismo vam mi ili kad bi vam anđeo s neba navješćivao evanđelje mimo onoga koje vam navijesti smo, neka je proklet. Ovo je jedno veoma delikatno područje. Ja sam ovdje u nedjelju govorio, ove nedjelje imali smo jedan seminar o nekim doktrinalnim pitanjima. U novije vrijeme, a to nije nešto posebno novo, Satana donosi nove zablude među Božji narod. Pazite, Satana napada Božji narod na više načina. Jedan način je direktno progonstvo. Mi smo bili ovdje u doba komunizma ili ne znam nekih drugih sustava koji su bili nedemokratski i netolerantni i progonili su kršćane. To je jedan način. Zatvarali ljude, ubijali ljude i to. Drugi način na kojim Satana napada Božji narod je da stvara neslogu među braćom i sestrama. Zapamtite, to je veoma uspješno sredstvo nesloga. Treći način je da unosi lažne nauke koje maskira kao novu svjetlost. I danas imate takozvanu novu svjetlost. Napada se nauka o trojstvu. Znači, Sveti Duh nije osoba. Isus ima početak, stvoreno biće. O tome smo detaljno govorili, iscrpno i naveli smo izvore. Znači, to je nova svjetlost. Zatim, ceremonijalne subote, lunarne subote, novo tumačenje futurističkog proročanstva iz Daniela, apokaliptičkih proročanstva. Sve to dolazi kao nova svjetlost. Umjesto da se nose tri anđelske poruke u svijet, da se svijet pripremi za Isusov skori dolazak, neki dolaze unutar Božeg naroda i nose tu novu svjetlost. A to su zapravo stare zablude. Ali kad govorimo recimo o nekim drugim elementima, na primjer, spomenut ću odjevanje. Vrlo osjetljivo pitanje. Vidite, stil odjevanja se mijenja kroz vrijeme. Ali postoje načela ili principi pravilnog kršćanskog odjevanja. To su princip pristojnosti, princip ekonomičnosti i ujedno princip trajnosti i kvalitete. Znači, tu tražimo jedan balans. Znači, mijenja se, ali postoje načela koja na neki način rukovode, upravljaju tim procesom promjene. Glazba. Koja glazba je prikladna za crkvu? Glazba se mijenja kroz vremena. Postoje razni stilovi. Tu imamo mladih muzičara, glazbenika. Ja nisam dovoljno kompetentan, ali sam slušao mnoga predavanja vrsnih kršćana muzičara koji su rekli, da, ali postoji ono što je prihvatljivo i što je neprihvatljivo. Tu je potrebna mudrost. Zato mi u crkvi danas moramo biti vrlo oprezni i savjetovati se i znati ono što je prihvatljivo i neprihvatljivo. Čuvajte se vukova u janjeće koži. Vukovi, kaže stara izreka, vuk dlaku mijenja, jela, ali čud ne. Zaboravio da ima više razloga bojati se opasnosti iznutra nego izvana. Jer Jeroboam je bio otvoreni otpadnik i on ga nije mogao prevariti. Kad imate otvorenog protivnika, vi znate tko je on, gdje on stoji i vi mu možete da se suprotstavite. Ali kada vam netko, kada neko dolazi iznutra, iz vaše sredine, koji može kazati, pa vidi, ja sam također prorok, kao i ti, anđeo mi je progovorio. Mi smo pohađali iste teološke škole, rukopoloženi smo isto vrijeme. Znači, to je veoma suptilna prevara. Znači, on dolazi sa istoga, ima pozadinu, kao i vi. Prve odabrane poruke, stranica 122. u originalu. Trebamo se puno više bojati opasnosti koja dolazi iznutra nego one koja dolazi izvana. Prepreke ostvarivanju snage i postizanju uspjeha daleko su veće unutar same crkve nego od svijeta.
Koliko god da je svijet opasan, privlačan, moramo znati da iznutra su opasnosti opasnije. Moramo biti trijezni i budni. To je uvijek bilo u povijesti crkve. Četvrto, on je bio upoznat sa Božom riječu, ali nije živio po njoj, bio je neposlušan. To je staro načelo. Poznavati Božu riječ, ne slušati je, donosi uvijek prokletstvo. U prvoj kraljevima, 13. poglavlju, se izraz riječ gospodnja pojavljuje 10 puta. Vrlo, vrlo zanimljivo. Riječ gospodnja. Mi ovdje govorimo živjeti o svakoj riječi. 10 puta, ako pazite. Stih prvi, i gle, neki čovjek Boži na riječ gospodnju dođe iz Jude u Betel. Stih drugi, i po riječi gospodnju i povika onaj prema žrtveniku i reče. Stih peti, i žrtvenik se raspuknuo, pepeo se žrtvenika prosu prema znaku što ga je čovjek Boži dao po riječi gospodnjoj. Cijela priča se zapravo temelji na riječi gospodnjoj. Gospodnja riječ vodi svaki korak. I po riječi gospodnjoj čovjek je poginuo na kraju. Izgubio život. Braćo i sestre, pazite, ovo je vrlo ozbiljno pitanje. Ja vam sad govorim ne kao neki početnik u vjeri, nego kao već iskusan član crkve i radnik u crkvi. Ja danas kad pristupam ljudima, ja sam svjestan toga, pazite, po vjeri, mi znamo da ovo djeluje. Ovo djeluje. Ako slušate Božju riječ, ako imate vjeru, bit će rezultati u određenom pravcu. Ako ne poslušate, bit će drugi rezultati. Pogledajte zdravstvena načela. Danas se govori u dijetetici, u znanosti koja se bavi prehranom i ljudskom fiziologijom, da je biljna hrana biljnog porijekla, apsolutno superiorna na svaku drugu hranu. Kada su pronađeni proteini u 19. stoljeću, smatralo se, tu je bio Liebig, tu su bili drugi znanstvenici, smatrali su da proteini, da ljudi moraju koristiti proteine životinjskog porijekla da bi živjeli. Danas su znanstvenici otkrili da su proteini biljnog porijekla superiorni u odnosu na proteine za našu prehranu životinjskog porijekla. Znači, vama nisu neophodni proteini životinjskog porijekla. I sad stručnjaci izučavaju, pazite, ne adventisti, stručnjaci izučavaju adventiste i vegetarijance. Zašto vegetarijanci imaju problema sa krvožilnim sustavom? Zašto imamo masne naslage, srčane udare, visoke tlakove? I pazite što govore. Govore ovako. To se dešava zbog prekomjernog korištenja ulja, biljnih ulja, su koncentrirane masnoće, grijanih ulja i hrane životinjskog porijekla, znači jaja, mliječnih proizvoda. Znači, one stvaraju kolesterol. Taj negativni kolesterol koji se taloži na krvne žile. Znanstvenim studijama je potvrđeno da smo mi poslušni kao narod koji ima veliku svjetlost za zdravstvene, mi bismo bili čudo danas u svijetu. Što jesu neki. Pazite, imamo svjetlost o zdravstvenoj reformi. To treba slušati. Genetska predispozicija za bolest. Postoje geni koji apsolutno utječu, vi ne možete da ih promijenite. To je vaša boja očiju, vaš ras, boja kose. Oni apsolutno djeluju. Postoje geni koje možete aktivirati ili nećete ih aktivirati, ovisno o vašem načinu života i prehrane. Ako vam je netko umro od raka ili od srčanih bolesti, vi ne morate oboljeti od tih bolesti. Vidite, Božja riječ, to je jedan primjer, banalan primjer. Božja riječ je istinita, pouzdana, 100%. I mi danas kao narod treba da slušamo tu riječ. Ja sad ne govorim, ja nisam stručnjak za prehranu, niti sam sada rekao da je sva hrana života, da eliminirate, ali moramo obratiti pažnju da koristimo pažljivo, umjereno i da ne bi sebe doveli u jednu situaciju. Eta, riječ Božja kontrolira kompletno cijelu ovu priču. Stihovi, ako idete dalje, 9, 17, 18, 20, 26, 32, sve je po riječi gospodnje. Isus je rekao, čovjek ne živi o samome kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz usta Božih. On je bio upoznat sa riječi Božjom, nije živio po njoj. Čovjek Božji je poznavao Božju riječ, znao je da čovjek treba da živi po svakoj riječi i od svake riječi. Isus kada je bio kušan, pazite, Isus je divan primjer. Boži sin, kada je došao kušač, kako mu se Isus suprotstavio? Pisano je, riječ Božja. Ne živi čovjek u samome kruhu. Znači, kada je Satana došao,
U tom momentu Isus je bio iznuren, bio je oslabljen, bio je gladan, bio na ivici izdržljivosti. Dolazi jedan anđeo, svijetli anđeo, i kaže mu, kaže da ovi kamenovi postanu kruhovi. Zapovjeđeno je. Rečeno u Bibliji da možeš to uraditi. Isus kaže, ne živi čovjek u samome kruhu. Kaže mu, popni se gore na ono i skoči dolje. On će te uhvatiti na ruke. Isus odgovara, pisano je. I na kraju pokloni mi se. I onda Isus znao točno da taj anđeo nije Božji anđeo, nego da je to neprijatelj. Luther imao veliko značilo sola scriptura ili samo Biblija. To je bilo geslo Martina Lutera. Ove godine se proslavlja 500 godišnjica od kada je Martin Luther prikucao onih 95 teza na dvorska vrata crkve u Wittenbergu. I danas je žalosno što kršćanski svijet, protestantski svijet, ne podržava ovo načelo sola scriptura, samo Biblija, nego su odstupili od toga načela. Kako se vi odnosite prema toj mani Božje riječi? Da li govorimo danas kao Izraelci, ogadila nam se ta hrana, stalno jedemo, ogadila nam se, ili je cijenimo? Ova je slika kada je Krist odagnao kušača i rekao je, pisano je. Ali na kraju bih rekao još jedan tekst. Ovo je bio slajd koji sam pripremao za prezentaciju u Novom Sadu, tako da ga nisam na hrvatski jezik preveo. Isus je rekao, ja sam kruh života, koji meni dolazi neće ogladnjeti i koji mene vjeruje neće nikad ožednjeti, u Ivanu 6.35. Isus Krist je kruh života. On je taj koji je postao tijelo i koji je došao među nas. Znači, kad se hranimo tom riječju Božjom, što na kraju primamo u sebe? Primamo, ta riječ nas vodi Isusu. Isus je taj kruh života. On je taj koji nas hrani duhovno, koji nas održava u životu. Imali smo ovoga nedjelje, smo imali priliku da razmišljamo o Isusu, o njegovoj vječnom postojanju. I kada posmatrate Isusa u starozavjetnoj povijesti, vidite da je Isus bio prisutan skroz u povijesti Izraela. Od početka, kada je Izrael pozvan, kada se pojavio na gori Sinajskoj, kada je razgovarao sa Mojsijem, to je bio Isus. Kada je dao 10 zapovjedi, to je bio Isus. Kada ih je hranio, to je bio Isus. Stijena iz koje je išla voda, kaže apostol Pavao u 1. Korinčanima 10, stijena kojih je pratila bio je Krist. Isus je bio tamo. Znači, Isus je taj kruh života. I počeli smo sa Isusom, sa onom divnom pjesmom koju ste pjevali, završavamo sa Isusom. Isus je kruh života. Ali, taj isti Isus se pozivao na pisanu riječ. Danas se mnogi pozivaju na Isusa. Danas ima puno kršćana. Svi govore, Gospode, Gospode. A šta kaže Isus? Koga će prepoznati i kome će poželjeti dobrodošlicu? Neće svaki koji mi govore, Gospode, Gospode, ući u kraljevstvo, nego onaj koji vrši zapovjedi. Time se raspoznaju pravi Kristovi sljedbenici koji su poslušni Božje riječi. Ne živi čovjek o samome kruhu, nego živi o svakoj riječi. Mladi, vi koji ste ovdje u prvim redovima, drago mi da ste u prvim redovima, budite poslušni Božje riječi i vidjet ćete rezultate te poslušnosti u vašem zdravlju, u vašim obiteljskim i bračnim odnosima, u vašem gospodarskom životu, u društvenoj zajednici gdje se nalazite, vidjet ćete rezultate poslušnosti Božje riječi. Budimo trijezni, budimo pažljivi i izučavajmo tu riječ, hranimo se njome i spremajmo se za ono što dolazi na ovaj svijet. Svijet je danas u velikom mraku, ali Bog je obasio svoj narod velikom svjetlošću. Ja bih želio da ta svjetlost sve više sija, da ona sija u našim srcima i da ona donosi taj rodni plod i da kad Isus bude ponovo došao u svojoj slavi, kao što smo proučavali, da možemo reći, ovo je Gospod naš koga smo čekali, on će nas spasiti. Ta riječ je svjetlost, ona nas vodi u ovom velikom mraku u kojem živimo i ona će nas voditi do samoga kraja. Neka to svjetlo svijetli u vašem srcu i u vašim domovima, je moja želja za sve vas. Amen.